Zanima me da li ima išta loše u tome da dijete spava između roditelja, budući da mi nana govori da dijete može ograjsati. Kažu islamski učenjaci da dijete sve dok ono ne razumije, znači to su te neke godine, dvije, tri godine, ne znam tačno, dok ne razumije šta je stidni dio tijela, znači ne razumije jednostavno šta se sve oko njega dešava, nema nikakve smetnje da spava sa svojim roditeljima, među svojim roditeljima. To ograjsat, ne ograjsat, to nema nikakve veze sa islamom. Propis se vezuje da li dijete razumije. Već dijete kada ima 4-5 godina, ono razumije ako se njegova majka rasprijemila, ako se otac rasprijemio i tako dalje. Već u tom momentu kada djeca razumiju šta je avret, šta nije avret, tada djecu treba odvajati od postelje roditelja, odvojiti i čak u drugu sobu. Ali sve dok je dijete malehno, godinu dana, dojenče, dvije godine, pa i tri godine, da dijete spava sa svojim roditeljima, ako Bog da, nema u tome ništa sporno.